samo drugu si ide lijevo ovamo. A nije, znaš što sad je ovdje manji otpor? Ja, manji otpor, jer evo ti ovo puta što je ovdje za otpor. Blizu, evo ovdje ti vidiš, ovdje restoran bio gore. Ajde. Jeste, evo tu, tu ja, će se otpor, ovdje će se otpor praviti. Evo tu mjesto. Ovdje se pločao sam gledao na ramu, biberu. Ja, ne, ne. Što je poginala sve. Tu je izlaz. Vidiš, ovdje stepen se prođe crna i na stepen. 50. godište. Sam 42. godište. On je prva žrtva u stvari. Samo je lijepo uzdaće. Evo, nisu vlade i on, on je prva žrtva. On je prva žrtva. Tog državstva je. Ona je Hreša. Imao sruma. Ruši, ubijaj, pali, žari. Ovo je Mravor, dobro. Grant. Taj mentalni sklop.